Sve osnovne škole na području Tuzlanskog kantona započele su upis u prvi razred. Šestogodišnja Amna Mujkanović upisala se u područnu školu u Dobrnji. Sretan sam što idem prvi razred, zato što ću sretnuti nove drugare i učit ću. Amnina majka Mirela na upis je bila obavezna donijeti rodni list djevojčice. Rodni list jednog od roditelja, CIPS potvrdu o mjestu prebivališta i ljekarsko uvjerenje o tome da je djevojčica spremna za školu. Ovo je najsretniji dan za nas, pošto imamo stariju kćerku koja trenutno pohađa peti razred i ona će u septembru u šesti, a ova mala, znači, ona se upisuje u prvi razred i mi smo najsretniji roditelj. Sretna je i učiteljica koja zajedno sa pedagogicom radi posao upisne komisije, jednako kako rade i u drugim školama. Ja sam sretna da ove godine imam prvi razred i da je odjeljenje kompletno. Obično to nije stvar u područnim školama, radi se u kombinovanim odjeljenjima. Ispraćam peti razred, a isto tako dobivam divne mališane i zajedno ćemo uživati narednih pet godina. Upis u osnovne škole u Tuzlanskom kantonu trajaće do sredine marta, kažu u Resornom ministarstvu za obrazovanje i nauku. Školski obveznici su djeca koja će do 1. septembra napuniti 6 godina života, s tim što imamo određenih pritisaka od roditelja koji žele da svoju djecu upišu iako nisu školski obveznici. Mi u ministarstvu izlazimo u susret takvim roditeljima za djecu koja su rođena, koja će navršiti 6 godina života do 31.12.2019. godine. Svi koji se upišu, a nisu ranije boravili u obdaništu, morat će proći i obavezni predškolski program, o čijim detaljima će ih obavijestiti menadžmenti škola. Obavezan vid nastave u saradnji sa javnom ustanovom Naše dijete, znači, počinje 1. aprila i učenici koji će ići od 1. septembra u prvi razred osnovne škole pohađaju 150 sati, odnosno 150 časova obaveznog vida, koji je, evo, hajde da kažemo, zaista priveliko, odnosno od velike pomoći učiteljima koji rade sa djecom. Obavezni predškolski odgoj je priprema za školu i ukoliko djeca žive u mjestima koja nemaju predškolske ustanove, taj program biće organizovan u školskim objektima najbližim mjestu stanovanja svakog djeteta.